slane kiflice, štrudla, cernički čupteti u kombinaciji s vrhunskim vinima. Turistička zajednica grada Nova Gradiška povodom Svjetskog dana turizma svoje je sugrađane odlučila iznenaditi na poseban način, sve u suradnji sa slavonskim dućanom. Održana je promocija nekoliko degustacijskih paketa. Imamo, na primjer, paket Kulmer, gdje su zastupljena cernička vina i njihovi poznati čupteti. Zatim imamo paket Slavča, Novogradiški, znači Vinogorje, tu je jedna slana štrudla, zatim paket Lovorike, gdje je zastupljena Rešetari i Orijovac, tu su jedne slane kiflice i Iločki podrumi, koji su nama ovdje i na neki način i sponzori. Oni su pod nazivom Stari podrum, također njihova vrhunska vina uz jedne slane kiflice. U svakom paketu naravno našli su se samo vrhunski domaći proizvodi koje su Novogradišćani jedva dočekali isprobati. Kojim povodom ste danas došli ovdje u slavonski dućan? Po sasvim slučajno, na poziv mojih prijatelja, evo, svratili smo, čuli smo da je degustacija vina i hrane, pa smo svratili na to. Što ste kušali? Kušao sam, naravno, prvo što mi je palo za oko je čupteti. Kakvi su, čujem da su ljuti? Je, i to mi odgovara. A od pića? Od pića vino. Iako je slavonski dućan već duže vrijeme građanima drago mjesto za kupovinu, na ovaj je način dodatno promovirana ideja koja stoji iza cijelog projekta, na koju je turistička zajednica posebno ponosna. Prostor gdje možete doživjeti Slavoniju malom, dakle sva ona bogatstva koja naša Slavonija nudi, od gastronomske ponude pa do ponude suvenira, palete suvenira, etno odjeće i svega onoga. Dakle, mjesto koje je neizostavno kad nam dolaze gosti u naš grad, da ih ovdje dovedemo i prvo im tu ispričamo priču o našem gradu, a isto tako priču i o Slavoniji. Ta je priča sada još impresivnija, jer slavonski dućan prije nekoliko je mjeseci preselio u nove prostore. Osim što su se do sada u starom prostoru prodavali samo suveniri i autohtoni proizvodi naše Slavonije, unutar njega otvorena je kušaonica gdje sve te proizvode koje naše vrijedne ruke proizvedu možete i probati. Ovdje je zastupljeno svih pet slavonskih županija i istočni dio Sisačko-moslavačke županije koje pripada Slavoniji. Znači, u ponudi imamo od prehrambenih proizvoda, sirevi, suhomesnati proizvodi, zatim tu su ajvari, koje kakvih namazi, med, sokovi od Aronije, zatim imamo veliki izbor vina, isto također iz ovog našeg novog Gradiškog, ali i šireg kraja. Tu su i rakije, likeri, kolači, drvena galanterija, etno-odjevni predmeti i suveniri. Dobro dođe ovako jedno mjesto gdje se mogu probati pravi slavonski proizvod i nema toga baš po Slavoniji. Pa nema, evo, ja sam sad ostao iznenađen, baš sam pitao u društvu. Ja, kažem, dolazim tu, kupujem poklon pakete i tako, kupujemo vino, ali nisam znao do danas, evo, do sad, nisam znao da je moguće doći u ovaj prostor i nevezano, bez obzira da li je neko događanje ili ne, naručiti i popiti i čak i zameziti. Evo, to sam upravo sad saznao. Koronavirus tako ipak nije uspio poremetiti sve planove turističke zajednice. Novogradiško glazbeno ljeto je odgođeno, ali kažu nisu se dali omesti. Cijelo ljeto u središtu se grada imalo što vidjeti. Pregršt je zaista bilo događanja. Bilo je 32 glazbena događaja, kazališne predstave, kino na otvorenom. Naravno, pridržavali smo se svih mjera, ali evo, grad je čitavo ljeto bio živ, izuzetno posjećen, ne samo naši građani su nas u tome maksimalno podržavali, ali evo, imali smo gosti i susjednih gradova i županija. U svemu tome podršku su imali i od grada. Turistička zajednica pokušala je i ovdje napraviti jednu akciju da okupimo malo građane. Na jedan način promoviramo opet sve naše OPG-ovce, sve naše proizvođače, promoviramo i slavonski dućan, ali evo i dajemo našim sugrađanima mogućnost da nešto imaju i da nešto vide i da se nešto dešava u našem gradu. Oni koji su današnju degustaciju propustili ne moraju brinuti, jer proizvode mogu kušati svaki radni dan na dobro poznatom mjestu.